Kada žene mogu u petkom klanjati podni odmah nakon nastupanja namaskog vremena ili trebaju čekati da se završi hudba? Žene nisu obavezne da idu na džumu i samim tim one kod kuće klanjaju pod namaz. Ako žena odi na, na, džumu, ona će klanjati za imamu dva rekeata džumu namaza, kao što to klanjaju i muškarci. Ali ako klanja kod kuće, ona nema nikakve veze sa muškarcima i sa hudbom. Nastupno je namasko vrijeme, ako nastupa namasko vrijeme u jedan sat, dok nastupi namasko vrijeme, čujemo ezan, žene kod kuće mogu klanjati i nemaju nikakve potrebe da čekaju da e, muškarci klanjaju, da završe sa hudbom, one nemaju nikakve veze sa džematom, niti sa imamom, niti sa hudbom. Ako su prisutne na džumi, onda će klanjati za imamom, kao što klanja imam dva rekiata džumu namaza.